Ništa, Veliša, što ti je to da ne kažem na leđima? Što bi mi bilo na leđima? Kuća. I kuća je za tebe ništa. Ti mora da si neki veliki gazda kad je kuća za tebe ništa. Koliko si je platio? Ništa. Ja sam se s kućom rodio. Rodio si se, Veliš, s kućom. Idete kako hoćete, ali mi puževi radim se s kućom. Daj, ne trabunjaj gluposti. Ako tebi povjerujem da si se rodio s kućom, drugi će me uvjeriti kako se rodio s Kleopatom i Krzom i s Mercedesom. Nego reci ti radije kako se zoveš. Puž. Je li ti to ime ili prezime? Ime i prezime. Što si pozanimao? Puž. Ma slušaj, zavitla ti nekoga drugoga. Rekao si da ti je Puž ime. Istina, rekao sam. A sada kažeš da ti je Puž zanimanje. Puž mi je ime i prezime i zanimanje. Vjeroispovijest. Ne razumiješ što je to. U što vjeruješ? Što vjerujem? Da, u što vjeruješ? Vjerujem u Koprivu. U što još? Vjerujem da će jednog dana pasti kiša. Ovaj malo munjer. Nacionalnost. Što je to? To je si li Hrvat, Njemac, Finac i tako dalje. Ja sam ovo zar. Koji sad? To se baš nešto mora biti. Ja sam onda i tako dalje. Budalo to nije nacija. Šteta. Tako dobro zvuči. Ovakav slučaj još nisam imao. Ni ja. Ti samo šuti odgovara na pitanje. Pa mogli biste me onda pitati kako sam? Ne bulazi već reci koji si spol. Kako kada? Što kako kada? Neka sam muško, a neka sam žensko. A ima dana kad nisam ni muško ni žensko. Ali ti nisi onaj. Razumiješ ti mene? Ne, ja sam dvospolac. Dvospolac. Reci radi labelan karakter koji ne zna što hoće. Ja znam što hoću. A što to? Hoću preći granicu, a vi me zadržavate. Kako stojiš s novcima? Mi puževi ležimo, mi ne stojimo. Dobro, onda kako ležiš s novcima? S novcima ne ležim nikako, ali s ovcama ležim dosta. Dosta si dugo izgrao ludu, a sada da vidimo što imaš u toj kući. Stvarno nemaš ništa. Ajde sad provući. Carik je kućicu zadržao, a puža uz velika natezanja pustio. Tako je nastao prvi puž beskućnik, takozvani balavi puž, koji za svom kućitelju još i danas plaće, ostavljajući za sebe tvak svebrnih sluha.